Ne samo da nego da ćemo morati iz proračuna financirati kapitalne troškove žičare, nego da ćemo, da bi ta karta bila koliko toliko prihvatljiva za građane, morati subvencionirati i operativne troškove žičare. Znači one tekuće troškove koji nastaju u samom njenom funkcioniranju, isto tako iz proračuna. I trudili smo se znači naći cjenik koji je na neki način adekvatan ovim ogromnim troškovima, s druge strane da to bude koliko toliko prihvatljivo za građane i da, i da se što manje onda još dodatno subvencionirano iz proračuna, ne samo kapitalna investicija, nego se tako uvjeti u troškovi. Prvih mjesec dana, promotivno razdoblje, koliko će žičara voziti, bit će, ajmo reći, u tom promotivnom razdoblju akcijske cijene za sve. Za sve kategorije, bilo koliko god se vozi žičarom, da li je iz Zagreba, da li ima pokazeta, nebitno. Znači sve te akcijske cijene vrijede sljedeće. 30 kuna za jedan smjer od vrha do dna i 50 kuna za povratnu kartu, ako govorimo o odraslim osobama. Za mlade, znači od 15 do 24 godina, te isto za starije, starije od 65 godina, je 20 kuna karta za jedan smjer, odnosno 30 kuna povratna karta. Za djecu do 15 godina, znači ako ima 14 godina, 11 mjeseci, tako dalje, to i dalje ulazi u to, znači ja moram za sve osobe u školice. Te isto tako za sve osobe s invaliditetom koje ostvaruju pravo na besplatni pokaz ZET-a, za što postoje posebni uvjeti, čini mi se 80% invaliditeta i to se dokazuje medicinskom dokumentacijom, to je otprilike 13.000 građana u gradu Zagrebu koji ostvaruju pravo na besplatni pokaz ZET-a. Za njih će u ovom promotivnom razvoju žičara biti besplatna, isto tako i za svoju djecu u 15 godina. Nakon jednomjesečnog promotivnog razdoblja bit će kratkotrajni prekid rada žičare od nekih 10 dana i to je ono razdoblje kada će se obaviti ovi dodatni radovi na smanjenju buke. Na način da znači, smanjenje vibracija koje nastaju na ovim stupovima prije i poslije kutne postaje, te u samoj kutnoj postaje.